Poštovani gledatelji televizije Dalmacija, dobro večer vam. U novom smo izdanju emisije Školski primjer. Emisija o obrazovanju i naravno odgoju naše djece. A s nama ovdje u studiju gospođa Sanja Štrk-Ivančić, učiteljica razredne nastave osnovne škole Kraljica Jelena u Solinu. Dobro večer, dobro nam došli. Dobro večer i hvala na pozivu. Drago mi je primiti u studio one koji od početka rade s našom djecom. Znači, kad primite prvašiće pa sve do njihovo četvrtog razreda, da praktički više radite odgoj nego obrazovanje. Sada ste razrednica, ako se ne varam, trećeg razreda. Kako to sve funkcionira? Tako je, evo ovu godinu imam treće razrede. A što reći, pratimo ih od prvog do četvrtog razreda, zapravo u onom ključnom dijelu njihovog odgoja i obrazovanja, gdje zapravo mi nastojimo veći onaj aspekt staviti na odgoj, na način kako će oni učiti, kako se osjećati u školi, prihvaćati razlike, biti zapravo tu jedni za druge. A uz to, naravno, kad naučite neke odgojne aspekte, obrazovanje dolazi jednostavno samo za sobom. Kad primite prvašiće, jesu li vam to vaša nova djeca? Je li to sad novi jedan korak u život? Jeste vi njima glavna uloga, glavna karika? Naravno, kao što je i roditeljima i djeci, vrlo nakon napeta situacija krećemo u prvi razred, što očekivati, kakva će biti učiteljica. Tako je zapravo i nama isto jedno pozitivno uzbuđenje, jedna nova avantura u koju krećemo. Jer nakon četvrtog razreda, kada smo ispratili jednu generaciju i gledali kako ta djeca odrastaju, vraćamo se nazad sa onim našim najmanjima, moramo se i mi njima prilagoditi i krenuti zapravo od onih osnova. Uz puno igre, uz puno rada, zapravo djeca polako ulaze u taj svijet obrazovanja, ulaze u svijet odraslih. Je li sad teže imati prvašića? Evo, mene zanima, na primjer, prije nije bilo tih preškolaca, nije bilo onako nekoga driblanja u vrtićima za školu. Sada imamo to. Oni su već neko star mala djeca. Sve već znaju, pametniji su od nas. Pa mogu vam reći, svaka generacija je sve zahtjevnija. Prvašići već dolaze s nekim određenim znanjem u školu i naravno na učiteljima je jedna vrlo zapravo teška situacija kada moramo izmišljati razno razne igre, razna nastavna sredstva i pomagala stvarati kako bi djeci omogućili nešto novo, nekakva nova spoznanja, a to se naravno ide kroz igru, pošto se ipak radi o učenicima od prvog do četvrtog razreda. Djeca, moderna tehnologija, 21. stoljeće, svi znamo da njima sad to cijeli njihov život, cijeli njihov svijet. Kako ih onda uopće možete zainteresirati za nešto što je, ajmo reći, starovičkije, a to je likovni, to je literarni izričaj. Njih to ne zanima. Što se tiče mojih učenika, uistinu tu nema nekakvih problema. Odmah im kažem da ćemo se malo odmaknuti od ekrana, jer realno čim dođu kući budu prikovani uz televiziju, uz PlayStatione, uz mobitele, tablete. A nekako u svom razredu pokušavam im omogućiti da se odmaknu od onih ekrana i da malo se više posvete grafomotorici, malo izražavanju i zapravo da imaju razvijeniju maštu. Kroz internet, kroz igre, sve se već nudi na gotovo. A problem je onda djeci razviti tu nekakvu maštu, a na nama učiteljima je zapravo jedan taj određeni zadatak da djecu naučimo zapravo i kako maštati. Praktički uvijek morate imati novu inspiraciju. Koliko je to teško uz onaj klasično predavanje? Ipak taj kurikulum je dosta zahtjevan, dosta je širok sveobuhvatanje. Ono što nam je ova nova reforma omogućila, naravno uvijek ima mjesta za napredak, a to je da učitelji sami mogu kreirati način na koji će napraviti nekakvu nastavnu jedinicu. Tako da ovisi sve od generacije, od učenika do učenika. Ne možemo, na primjer, neku etapu nastavnog sata koja je vrijedila u prošloj generaciji iskoristiti u novoj. Moramo pratiti njihov ritam, pratiti njihov tempo i izmišljati nešto sasvim novo, a na taj način i postavljati nekakve više ciljeve, ne samo djeci, nego tako i nama. Da vidimo dokle i nama sežu nekakve granice kreativnosti. Tako da je uvijek zabavno i biti učitelj. Učiteljice Ivančić, je li problem imati djecu koja nisu zainteresirana ili imati djecu, poglavito ono što vi kažemo, one male lumene, koji uvijek traže od vas još više, više i više? Sve je stvar pripreme. Uvijek se mora imati jedan zadatak više za one učenike koji, rekli smo je to kao lumeni, ali djeca koja možda malo brže hvataju nastavni sadržaj. Međutim, u razredu vlada situacija da
oni učenici koji su možda malo bolji u nekom području pomažu učenicima kojima možda zapinje neki određeni element u učenju i savladavanju sadržaja. Tako da opet tu vlada nekakva simbioza, vlada prijateljstvo i to je nešto s čime se mogu zapravo i reći da se ponosim sa svojim razredom. Kome se više dajemo pažnju? Ovima kojima više treba pomoć ili ovima koji su napredniji pa ih možda treba više pružiti znanja i poticaja da idu još naprijed? Bogu hvala, imamo dopunsku i dodatnu nastavu gdje se jednostavno možemo posvetiti i jednima i drugima. Uvijek se nekako u društvu nameće ta dopunska nastava djeci kojima je potrebno više pomoći, a zanemaruje se, odnosno ne prečuje se onaj dio kada radimo s djecom koja su nadarenija za neka određena područja. Primjerice, ova moja generacija, koji su mi sada treći razred, već od prvog razreda su pokazali interes za matematiku i konstantno traže dodatno više, čak i oni kojima malo i zapinje nekakvo područje u matematici, grizu, trude se, trse se i žele zapravo doći u korak i sa ovim učenicima koji su možda malo bolji u tim područjima. Kako vi to pratite? Da li imate neke dodatne edukacije, u konkretno sa starijih generacija, znači trećaša koji vole matematiku, a kad neko druga generacija voli hrvatski, kako to sve pratite? Jednostavno pratimo ih od samog početka. Zato je dobro što mi dobivamo od prvog razreda i kad dođu u peti razred zapravo možemo mi prenijeti učiteljima koji ih tada dočekuju što koje dijete voli, čemu više naginje. Tako da učitelji od petog do osmog razreda već imaju nekakve zaokružene cjeline i mogu nastaviti dalje raditi s učenicima ovisno o području koje ih zanima. Da je izazovno, izazovno je, ali nema toga što jedan učitelj ne može. To je nekakvo naša super moć. To je ipak poziv, je li tako? Tako je. Je li današnje generacije, ali ne djece, nego roditelja, cijenu učitelje koji žele prenositi znanje, odgoj i raditi sa djecom, a ne samo predavati? Tako je. Roditelji su, prvenstveno, moramo imati partnerski odnos s roditeljima. I što se tiče barem svih ovih mojih generacija do sada, uistinu nikad nije bilo nikakvih problema s njima. Ja sama u tome ne mogu. Potrebni su mi roditelji. Potrebno mi je znati sve o njihovoj djeci i da zajedno možemo izgraditi ih u dobre ljude koji, osim što će imati znanje, najvažnije je da izrastu u dobre osobe. A bez roditelja to ne može ići. Je li vas tu podržavaju? Zato što uvijek pričamo kako roditelji isključivo su fokusirani na dobre ocjene, iako od prvog do četvrtog razreda to toliko nije važno, ali u biti je za poticaj njegovog djeteta koje on odlikaš, onda to znači da je odličan ili tako, da ide naprijed. Je li vam potrebna ta njihova pomoć? Rekli ste da. Međutim, je li oni više forsiraju ocjene ili znanje? Kod nas od prvog do četvrtog toliko se to ne uočava. Djeci je tu najvažnije da se osjećaju prihvaćeno, da steknu radne navike, da se lijepo i pristojno ponašaju. Dolazi možda do problema kod predmetne nastave od 5. do 8. kada kreće borba za ocjene kako bi se djeca upisala u što bolje srednje škole. Međutim, ako se s roditeljima radi od prvog razreda na tome da djeca moraju se osjećati sigurno i sretno u školi, bez obzira na ocjene, naravno da svaki roditelj želi uvijek najbolje za svoje dijete, a time i dobre ocjene. Međutim, ako dijete nekada dobije neku četvorku, nekada ta četvorka je puno vrijednija od bilo koje petice koje su neki možda drugi učenici dobili. I to je nešto što stvarno njegujemo kod roditelja i njegujemo u našem kolektivu. Naravno, uvijek postoje neke iznimke gdje dolazi do problema kada roditelji uistinu samo traže ocjene, ali tu imamo dobre učitelje koji argumentirano zapravo razgovaraju sa roditeljima određenog učenika i zapravo dođu do zajedničkog zaključka da zapravo najbolje je za dijete da mu se da točna ocjena. Njegovo znanje, ono vrednovanje. Da. Tako je, a da jednostavno svojim trudom može postići puno više. Da. Evo sad pratimo ovo uvođenje moderne tehnologije u školama gdje je i taj e-dnevnik. Ili roditelji dolaze sad više u školu ili kažu ma sve ću ja to opravdati preko putem interneta, ne mora ni vidjeti učiteljicu? Vole dolaziti u školu, vole imati živu riječ jer razlika je kada se sve piše računalno, razlika je kada se može u četiri oka razgovarati o djetetu. Naravno tu dolaze i roditelji čija su djeca stvarno i odlikaši. Jer vole popričati, vole znati situaciju u razredu, kako im se dijete ponaša. I ono što mi je zapravo najdraže od svega kad dođu roditelji, ocjene znam,
kakvo je moje dijete u razredu, je li prihvaćeno, je li koga uvrijedilo, moramo li poraditi na nečemu. I opet se tu vraćamo na onaj partnerski odnos učitelja i roditelja. Ja bih sad rekla da je to savršen roditelj. Mene zanimaju oni roditelji koji baš i ne cijene vaš trud učitelja u odgoju i obrazovanju. Pa često kažemo kako nam nedostaje škola za roditelje. Jer bi trebalo uvesti taj smjer? Pa sigurno bi trebalo. Često što ja kažem roditeljima na roditeljskim sastancima, zaboravljamo da smo i mi nekoć bili djeca, da smo i mi prolazili kroz neke stvari i često možda roditeljima tajili neke stvari upravo zbog toga što smo se bojali izreći dobio sam ocjenu 3, dobio sam ocjenu 2. Kad se odraste, zaboravi se to. A uvijek kažemo kad jednog dana budem imala svoje dijete, to tako neće biti. I pokušavam ih vratiti upravo u to vrijeme kako su se oni osjećali kad su morali roditeljima priopćiti nekakvu možda malo slabiju ocjenu. I na taj način ih zapravo potičem da se odmaknu od tih ocjena i da zapravo vide dijete je li zadovoljno, dolazi li u školu pod nekakvim stresom, a mislim da djeca bi trebala zapravo voljeti školu, voljeti rad, voljeti učiti i čitati. I uživati u praktički boravku u školi. Tako je, uživati. Nada ste učiteljica, pa me zanima ovo vaše minulo vrijeme rada. Je li primijetite razliku od roditelja koji razgovaraju sa svojom djecom i od roditelja koji to onako ofr odrađuju? I to roditeljstvo i taj odgoj svoje djece. Naravno, to se primijeti po samom stavu učenika kada dođe u razred. Već od prvih dana prvog razreda mi primijetimo kod nekih učenika možda nekakva povučenost, kod nekih možda prevelika brbljavost, nemir, pokušavanje nekakvog samodokazivanja. I onda odmah u samom startu počnemo raditi s roditeljima i s djecom. Naravno, nećemo odmah na direktan način mi nešto reći, ali ponuditi nekakav savjet kako bi dijete zapravo izraslo u jednu dobru osobu koja neće imati nikakvih problema niti nikakvih trauma iz školskih dana. Predajete u gradu Solinu, u antičkom gradu, što mi volimo se onako svi hvaliti. Pa me zanima, je li prisutna u vašim razredima, poglavito tim, znači nižim razredima, siromaštvo? Je li ima ta velika razlika materijalnih odnosa između učenika? Ima li onog vršnjačkog ruganja? Pa upričam tu poveznicu, da li ima potreba da se vratimo na naše kecelje koje su nekad bile? Što se tiče barem naše škole, to ne primjećujemo. Djeca jednostavno znaju da kako se u školi treba odjevati, kako se primjereno treba ponašati. Znači to poslušaju, je li tako? Tako je, to se sluša i možemo uistinu kao škola biti ponosni na to. A isto tako opet vraćamo se u prve razrede. Poštujemo se međusobno, poštujemo razlike, različite financijske situacije. U mom razredu nikad nećete čuti da se netko nekome narugao, ne samo u našem razredu, nego bilo kome u našem okruženju, jer potičemo zapravo da smo svi prijatelji, da smo svi jednaki i da moramo poštovati jedni druge. Kažu da su djeca okrutna, čak i u tom najmlađoj dobi. Jeste imali tako nekih problema, vršnjačkog nasilja konkretno? U svom razredu ne, međutim što vidim ovako po drugim školama, uočavam da zapravo rječnik koji je djeca već od rane dobi govore nije primjeren uopće niti njima, nije primjeren niti njihovim roditeljima. No, nažalost, ne možemo ih odvojiti niti od ekrana, niti od takvih riječi. Ali ono što je naša odgovornost je da moramo pričati s njima zašto se to ne smije izgovarati, zašto je to loše i pokušati nekako već od tih prvih dana promijeniti njihova stajališta, njihova razmišljanja. Učiteljica Ivančić, imam informaciju da ste vi veoma agilni u vašoj školi, volite glumiti, plesati, pjevati, pa to sve provodite i sa djecom, iako smo sad čuli da vaši trećaši vole matematiku. Što imate od projekata? Mnogo toga, ako se ne varam. Mnoštvo je projekata u mom razredu, odnosno u mojej školi. Dva su mi nekako već 7 godina što sam radila, ne samo u Kraljice Jelene, već i u drugim školama u kojima sam bila. Volimo se baviti humanitarnim radom i glazbenim aktivnostima, tako da evo već ovu godinu će biti 7. godina etvinning projekta Glazbeni vlakić, gdje zapravo djecu upoznajemo sa svim žanrovima naše glazbe. Evo, prošle godine smo radili malo pop rock glazbu i mogu reći da im se svidjela i Opća opasnost, Guns N' Roses. Tako da djecu zapravo učimo što je to dobra glazba i da je znaju prepoznati. A drugi projekt s kojima se jako ponosimo ima naziv Osvoji ljude dobrotom svoga srca, gdje djelujemo zapravo na jedan humanitarni način, pomažemo djeci
u domovima djeci sa Down sindromom, djeci u školi koje su pri centru za autizam. Bavimo se svim humanitarnim akcijama vezano uz našu školu, uz naš grad, ali i diljem Lijepe naše. Tako da mogu uistinu biti ponosna na svoje učenike, a isto tako i na projekte da nisu dobri ne bi trajale već 7. godinu. A možemo se vratiti na taj glazbeni dio. To me zanima budući da sve više mladih ide na tu neku lošu, kažu, muziku, a to su cajke. A vi ste sad spomenuli rock koji je ono održao već fantastičnu vrhunsku glazbu. Kako reagiraju? Je li prepoznaju i kažu roditeljima, znaš, ovo ti dobro je, a ovo je ipak loše? Je li prepoznaju tu razliku u kvaliteti? Prepoznaju, a posebno što im dam, na primjer, zadatak kada smo radili grupu ABBA. Ja govorim, pustite vi roditeljima, pošto su dosta oni dobri na internetu. Ja govorim, ajde, pustite im sada Mama Mia ili nešto, pa vidite kako će oni reagirati. Odmah sljedeći sat glazbenog, odmah je bilo, oni su pjevali s nama, pa smo plesali, pa smo gledali film Mama Mia, pa su... Kaže, mi znamo sada sve, super, možemo li dalje? Onda jedan dječak je samostalno istraživao, pa je rekao, možemo li nešto reći Michael Jacksonu? Odmah smo okrenuli tu priču, počeli malo Michael Jackson u njegovoj glazbi, pa smo onda imali tjedan Eurosonga, pa smo držali i školski Eurosong. Tako da djeca su mogla uočiti zapravo da postoji nešto van i onih dječjih pjesmica i van tih cajki koje nam trenutno društvo nudi, da postoji glazba koja zapravo i njih može nekako promijeniti. A evo, najviše im se svidjelo, kažem vam, nekako taj rock glazba, bar za sada. A sljedeće godine ćemo vidjeti, puno će biti iznenađenja, tako da vidjet ćemo hoće li se još nekakav žan se vidjeti njima. Znači, bitan je djeci samo poticaj. Spomenuli ste taj humanitarni, tu humanitarnu notu. Uvijek na to reagiramo kada je neka akcija. Je li svakodnevno djeca primjećuju oko sebe ljude kojima treba pružiti pomoć i dati ruku? Naravno, primjećuju, a to se, na primjer, može odraziti, ne znam, ako ste bili upoznati s jednom situacijom, kada je bio veliki pljusak u Solinu, jedna djevojčica je prekrila vrata automobila sa jednom vrećicom. To je vaša učenica? Od mog kolege, učenica, ali pošto smo zapravo svi u toj paraleli, svi se ponosimo svom našom djecom, ne samo unutar našeg razreda, nego svaki uspjeh doživljavamo kao osobni. Tako da ta djevojčica je zapravo pokazala tu humanitarnu isto notu, pokisnula je, ali je ona zapravo zaštitila nečiji tuđi auto. A jednog dana će se to prerasti možda u još nešto više. Znači, kada god uoče neku osobu u potrebi, oni će pomoći. Znači, posijali ste uspješno sjeme dobrote. Nadamo se da jesmo. Rekli ste da surađujete sa djecom sa Down sindromom. Kakva je sad situacija u školama? Sve vidimo da primjećujemo da je sve više potreba za osobnim asistentima. Tako je. Možda ljudi ne znaju ko su asistenti u nastavi, ali ja ih jednostavno smatram anđelima u razredu jer nam uistinu pomažu da djeca koja imaju nekakve poteškoće mogu savladavati nastavni sadržaj i da se osjećaju prihvaćeno u svom okruženju. Sve ih je više u razredima, ali to je samo još jedan izazov na koji mi moramo raditi, na koji moramo biti spremni jer svako dijete zaslužuje jednake uvjete, a na nama je samo da ih prihvatimo i da učinimo sve što je u našoj moći da im pružimo odgoj i obrazovanje kako zaslužuju. Je li vaša škola ima kompletnu stručnu službu? Vidimo da djeci sve više treba logopeda, njih nema dovoljno na tržištu rada. Kod nas stvarno stručna služba radi dobar posao. Svakodnevno dolaze ili na nastavu, pričaju sa djecom, pričaju s roditeljima i opet se vraćamo na tu komunikaciju s roditeljima da nemamo samo dobar odnos učitelj-roditelj, nego stručna služba i roditelj. Tu je zapravo ključ organizacije škole i bitna je suradnja isto i učitelja i stručne službe, a mislim da to barem moja škola ima. Kakva je suradnja sa vama, učiteljima, vašim kolektivima? Vi radite volonterske ove projekte. Je li vas podržavaju? Naravno da podržavaju, čak i kada je neka možda malo veća akcija, sudjeluju zajedno s našim razredom u nekim malo većim humanitarnim akcijama. Tako da mogu reći da sam uistinu sretna i blagoslovljena što radim u takvom kolektivu, u takvoj školi koji zapravo imaju tu nekakvu humanitarnu notu. Kad pričamo, opet vratit ću se opet na ovu priču oko vršnjačkog nasilja, djeca su premala za takve stvari. Međutim, vidim da su sve okrutnije i okrutnija. Kako podučiti i one koji idu u peti razred? Je li imate dovoljno snage da im date taj poticaj da budu i dalje ljudi i kad otiđu u veća društva, poglavito u srednju školu? Ili budete u kontaktu s vašim učenicima pa vidite da su to pravi ljudi, da ste uspjeli ono što ste vi napravili, da nemaju skretanja sa nekog ravnog pruta? Naravno, nešto što je možda onako mali problem kod nas učitelja, bez obzira što odu u peti razred, mi smo uvijek tu, pošto smo u istoj školi,
konstantno ih pratimo. I onda svaki put kada naprijed nešto idu napraviti nekakvu nepodopštinu, čim vide pogled učitelja, znaju da su nešto pogriješili i da moraju stati. Isto tako, djeca vole dolaziti i od 5. do 8. razreda uvijek posjećivati svoje učitelje, tako da dobijemo isto i povratne informacije kakvo je stanje u razredu, kako se ponašaju. Ako treba i opet nekako reagirati, mi kao učitelji imamo tu odgovornost. Dok su pod našim krovom, mi reagiramo. Znači, kažemo, ipak je to izazov, to je tako ipak vaš poziv, a ne toliko zanimanje. Kakav je plan vezano za 2027. gdje svi znamo da bi trebali biti, znači, nastava samo jednoj smjeni. Solin je grad mladih, grad obitelji, ima mnogo djece u školi. Hoćete možda realizirati do 27. godine? Pa iskreno, mi ćemo se morati snaći u bilo kakvoj situaciji u kojoj se nađemo. O tome nemam puno informacija, više će se o tome malo pozabaviti naši ravnatelji i vladajući. Da. E sad, me nešto zanima, kako vi radite volonterski, radite nove projekte, da li vam ravnatelj osigurava edukaciju za odlazak, ne znam, dobijate nova znanja, kako radite sa djecom? Djeca su sve modernije, uspješnija. Kod nas je dobra situacija pošto postoji Agencija za odgoj i obrazovanje i oni nam nude besplatne edukacije kroz cijelu godinu. Ponude nam se određene teme i mi krenemo zapravo na edukaciju koja je nama bliska i koja nas zapravo interesira. A uz to postoje i razno razne udruge kao Forum za slobodu odgoja i obrazovanja ili udruga bivših studenata i prijatelja Filozofskog fakulteta koji nude također edukacije ne samo za učitelje, već je otvoreno i za roditelje i studente i mogu saznati nekakva nove spoznaje, nova saznanja kako raditi zapravo s djecom i kako biti okružen u prosvjeti u nekakvom školstvu. Da. Učiteljice Mančićevo, svjedočili smo štrajkovima prosvjetnih djelatnika, loše ste imali osobne dohotke, pa uvjete rada u nekim situacijama, u nekim školama. Sada je to nekako bolje, iako taj ritam još uvijek ne prati onaj ritam inflacije. Jeste li sada zadovoljniji sa svojim radnim mjestom? Možda će neke kolege ovako reći da je potrebno još malo više podići, jer najviše nam odlazi iz našeg osobnog budžeta materijali za razred, uređivanje razreda, prikupljanje materijala. Međutim, ja sam uistinu zadovoljna sa svojim radnim mjestom jer... Vi ga obožavate, koliko vidim. Obožavam. Od malih nogu već znam da sam htjela biti učiteljica. Taj san mi se i ostvario i nema ništa ljepše nego kad se uđe u razred i budeš okružen sa svojim učenicima u svom razredu. Tako da nijedni novci to ne mogu nadomistiti. Da. Pričali smo o tome kako su vam sada vaši trećaši matematičari. Što je sa hrvatskim jezikom? Naime, primjećujemo da djeca su svi u nekim skraćenicama. Moderna tehnologija im daje mogućnost samo da pišu na engleski jezik. Je li uopće znaju hrvatski jezik, gramatika, pravopis? Kako se snalaze s tim? Pa mogu reći da uvijek postoji mjesto za napredak. Ono što smo primijetili zapravo je da njihova mašta je dosta slaba. Kad se treba nekakav sastav napraviti ili prepričati neku priču, to su dosta kratke rečenice, što ste vi rekli, i sa skraćenim riječima. Često se zna koristiti anglizmi i potrebno je zapravo puno više sada pažnje posvetiti hrvatskom jeziku, posebno čitanju knjiga. U svom razredu imam jedan izazov u kojem sam rekla učenicima da odaberu bilo koju knjigu koju žele i onda naprave neku prezentaciju zašto je ta knjiga dobra, nekako da zainteresiraju ostatak razreda da uzmu tu knjigu i pročitaju je. Opet kažem, na učitelju je jedna velika odgovornost kako zapravo privući djecu knjigama, kako privući ih nekakvom jezičnom izražavanju, a grafomotoriku naravno moramo vježbati svakodnevno, a opet kažem, odmaknuti se od ekrana, odmaknuti se od tableta i onog tipkanja po ekranima, nego uzeti olovku i samo pisati. Kako im dati poticaj kad praktično niti ne znaju čitati sa razumijevanjem? Uvijek se nekako možemo pratiti uz pomoć šaljivih anegdota, pa nekakvih upadica, možda na neki način i sarkastičnih izraza koje moji učenici isto tako vole, pa namjerno kažu nešto krivo, pa onda im ja nekako nešto kontriram, pa onda oni meni vole puno raspravljati. Ali nekako opet dođemo do zajedničkog zaključka da zapravo potrebno je čitati, potrebno je pisati, potrebno je razvijati maštu i odmaknuti se od ekrana. Ja znam da kad radite ove projekte, kad radite predstave, kad imate neke literarne radove, kad imate likovne radove, ima i nagrada. Je li im to glavni poticaj? Nije.
Barem mojim učenicima, mojim učenicima nije. Ali opet kako se postaviti od prvog razreda. Potičem učenike da idu na sve. Ali ako oni nešto ne žele, opet ih ne želim ni forsirati jer želim da se osjećaju ugodno u školi. I jednostavno ne želim da naprave nekakve stvari koje im se ne sviđaju. Naravno da se dogodi i da bude i nagrada. Evo, moja učenica je bila na državnoj smotri Lidrano sa svojim literarnim radom o maloj jednoj Zubićvili, tako da je to bilo isto jedno jako neprocjenjivo iskustvo. Dosta mojih učenika je bilo nagrađenih i u likovnim radovima diljem Lijepe naše po razno raznim natječajima. Međutim, bilo je i onih natječaja na koje nisu osvojili ništa. Međutim, to ih nije nikako spustilo raspoloženje. Oni su samo rekli, nema veze, sljedeće godine idemo ponovno i idemo dalje. I mi idemo dalje po nove nagrade. Tako je. Koliko je teško tu djecu na neki način angažirati za te vanškolske aktivnosti? Ipak ona treba sjesti pa dodatno napisati taj svoj rad, priči sa Zubićvili, a nema nikakve nagrade konkretne, ili tako? Je li tu uvijek isti krug djece ili praktički sva djeca u razredu sudjeluju u takvim aktivnostima? Sva djeca sudjeluju u razredu. Ne želim nikoga posebno izdvajati jer uvijek se dogodi da može nekome i loš dan pa neće napisati nekakvu dobru priču ili mu se neće dati dobro bojati. Ali nekad će se dogoditi da dijete iskoči samo u jednom trenutku iz svojih okvira i napravi jedan savršen rad. Tako da ne bi trebali stavljati djecu u okvire, već im pustiti da se iskažu, a onda je na žiriju da prosudi koji je rad bio najbolji. Dobro, do sada vi ste imali sreću, ili tako? Vaše djeca često primaju nagrade. Što oni izmišljaju? Je li oni žele nešto iz stvarnosti, nešto iz prošlosti ili možda idu više u budućnost, u neku svemirsku putnika? Ovisi kakva je tema. Oni se lako znaju prilagoditi, iako više vole onako neke suvremene teme. Nekolicina njih ovako voli zaroniti u svijet mašte, pa onda to bude razno raznih likova, ali većinom su realisti. Ono što se događa u stvarnom svijetu nekako uočavaju problematiku i rješavanje nekog problema. Spomenuli ste predstave. Znam da volite glumiti. Koliko je teško te mališane uopće staviti na pozornicu da ponove svoje rečenice, svoje uloge, da plešu, pjevaju i konačnici da se izlože javnosti? Što se tiče mojih učenika, opet nikakav problem. Oni jedva čekaju. A usput, učiteljica njihova isto sudjelovala u razno raznim priredbama. Tako da sam i nekako uspjela prenijeti tu ljubav prema dramskom izričaju. Hrabrim ih. Jednostavno ih hrabrim. I što god da se dogodi na pozornici, učiteljica je ponosna, škola je ponosna. I opet kažem, ako zaboravimo tekst? Ja govorim, dogodi se svima. Izmisli nešto, napravi pokret. Niko neće primijetiti da si nešto pogriješio ili pogriješila. Tako da ih potičem da bez straha izlaze na pozornicu, da uživaju u svakom trenutku dok su na toj sceni i naravno njihov užitak je zapravo najveća nagrada. I onaj pljesak roditelja na kraju. Tako je. I poneka suza jer uistinu je emotivno vidjeti svoju djecu na pozornici, pogotovo da su tako hrabri, a kod kuće možda kažu da su dosta povučeni, onda je to i roditeljima novost vidjeti svoju djecu tako hrabro da su iskoračili na pozornicu. I onaj pravi dodatni vjetar u leđa, a mi ćemo sa ovom predstavom i napraviti kratku pauzu. Naime, poštovani gledatelji, za nas je naša ekipa informativnog programa Televizije Dalmacija pripremila jedan kratki prilog. Pogledajmo ga zajedno. Grad Trogir uspio ono što mnogim gradovima nije pošlo za rukom, a to je upisati svu djecu u vrtić, njih 400-tinjak. Evo, već skoro 3 godine nemamo neupisane djece u vrtiće. Iz godine u godinu povećavamo kapacitete. Uložili smo znatna sredstva u povećanje kapaciteta i novi vrtić na Balancanama, novi vrtić u Planome, otvoren je i vjerski vrtić na Brigima. Dobili smo 10 novih skupina. Evo, to je dalo rezultat. Nemamo više neupisane djece u vrtiće. Mislim da je to jedan standard koji bi svi trebali zadovoljiti, da sva djeca koja žele, koja moraju, mogu i da idu u vrtić. To je jedan vid socijalizacije. Sigurno ćemo i dalje raditi na podizanju standarda do gradnje vrtića i svemu onome što je potrebno da osiguramo maksimalan standard koji možemo za naše najmlađe. A iako su se svi mališani iz Trogira uspjeli upisati u vrtić, grad Trogir i dalje radi na stvaranju novih vrtićkih mjesta. Stoga planiraju proširenje dječjeg vrtića Maslačak. Dobit ćemo još 3 vrtićke skupine, znači plan je da se podigne sad to vrtić koji je u prizemlju, dječji vrtić Maslačak u naselju, da se podigne za još jedan kad, da se dobiju 3 nove vrtićke skupine, ali da se dobije jedna
multifunkcionalna dvorana u kojoj bi se mogli održati i predstave i sportske vježbe i slične stvari kako bi podigli dodatno standard u našim dječjim vrtićima. Proširenjem vrtića i rekonstrukcijom ostalih vrtića gradonačelnik tvrdi kako se time zatvara mreža vrtića, te da će se onda imati dovoljno kapaciteta. Onda slijedi ulaganje daljnje u podizanje standarda kvalitete raznih programa od sportskih, jezičnih, programa za djecu sa posebnim potrebama i sličnih stvari. A jedan od glavnih ciljeva gradonačelnika Bilića je učiniti sve vrtiće besplatnima. I sada smo među 5-16 gradova u Hrvatskoj po koje koliko roditelji participira, sigurno da je krajnji cilj da imamo besplatne dječje vrtiće u gradu Trogiru, jer smatram to kao i osnovna škola, jedan vid koji bi de facto trebao biti obavezan da sva djeca koja žele idu u dječje vrtiće i da to imaju osigurano besplatno. Evo, a dok ne dođete do toga besplatnoga, kazali ste da ćete se potruditi smanjiti cijene vrtića. Koliko one sada iznose i kako planirate to učiniti? Evo, mislili smo stvarno među 5 najjeftinijih gradova po anketama, osim na nekoliko isto tako gradova kojima je besplatno, što je svakako pohvalno. Sad smo na nekih 70 eura, mi da ćemo prvi korak i da smanjimo za određeni postotak, ali kažem da ćemo nastojati, ukoliko nam to proračunske mogućnosti dopuste, da uvedemo šta prije besplatne dječje vrtiće. Hoće li gradonačelnik uspjeti u svojim ciljevima kada su vrtići u pitanju, ostaje nam vidjeti. Poštovani gledatelji, vratili smo se u naš studio gdje je naša gošća, učiteljica razredne nastave, Sanja Štrk-Ivančić. Još jednom ću vam reći dobro večer i same zanima za sam kraj ove naše priče. Recite mi daljnji planovi. Sada ove godine imate trećaše, znači oni su još s vama 2 godine. Što želite s njima još napraviti i realizirati? Joj, to postane baš onako treći razred, nekakvo dosta emotivno stanje, jer približavamo se sada njihovoj zrelosti, njihovom odlasku u 5. razred. A ono što želim zapravo je da zalijevati tu njihovu klicu koju smo usadili kroz 1. i 2. razred, da i dalje budu ustrajni, da budu dobri, da budu hrabri, da se ne boje prijeći svoje granice i da budu dobri ljudi. To je nešto što zapravo je želja svakog učitelja, a mislim i njihovih roditelja. Kako odgojiti dobrog čovjeka? Svi kažemo tu mantru, sve ćemo mi to napraviti, pa škola koja je odgojno obrazovana ustanova, pa roditelji koji to moraju odraditi, pa društvo, pa sportski kolektiv, pa sve nešto. Pričamo o tome dobrom čovjeku. Kako doći do njega? Isto tako, razgovorom. Djeci puno nedostaje razgovora. Roditelji znamo da puno rade i da često dolaze u kasne sate kući, ovisno o njihovim poslovima, a djeca bi htjela samo pričati. I djeca bi htjela nekakve svoje strahove i svoje želje, a i svoje veselje podijeliti s roditeljima, međutim taj razgovor često izostaje. Zato je vrlo važno razgovarati s djecom, pa ponekad i kad ponove jednu te istu stvar puno puta, poslušati ih, veselit se zbog njih, u nekim teškim situacijama biti tu uz njih. A isto tako, ono što kažem svojim učenicima i što zapravo moto svake moje generacije je da je ljubav najjače oružje. I ako se toga drže, onda nema straha za njihovu budućnost. To znači da kad tražimo od djeteta nešto da napravi, kad mu nešto u pravilu mi uvijek naredimo, treba ga i poslušati ili ga možda samo zagrliti? Nekada je dovoljan i samo zagrljaj. Nekada je dovoljan i zagrljaj, a isto tako i kad mu se nešto možda naređuje, paziti na način na koji mu se zapravo govori. Jer djetetu, isto kao što i mi odrasli ne volimo da nam netko nešto naređuje, moramo pronaći način kako kroz razgovor zapravo uputiti dijete u tu neku aktivnost koju bismo htjeli da obavi. Ali to je sve zapravo stvar prakse. Svi smo ljudi, znaćemo i pogriješiti, ali bitno je i djetetu reći oprosti, pogriješio sam, idemo dalje. Učiteljica Ivančić, evo upravo sa ovom porukom tog zajedništva, odgoja, suradnje između učitelja, roditelja i djeteta, mi ćemo završiti našu emisiju. Vi imate jednu poruku baš za roditelje. Volite svoju djecu, ljubite svoju djecu, imajte vremena za njih, jer vrijeme tako brzo prolazi, nećete se ni okrenuti, oni će već imati svoje obitelji, zato uživajte u svakom trenutku s njima. I treba razgovarati sa djecom. I treba razgovarati s njima. Hvala na gostovanju u našoj emisiji. Naravno, pratit ćemo i dalje vaš ovaj uspješan rad, poglavito ove slobodne aktivnosti što provodite sa djecom. Hvala puno, hvala na pozivu i evo iskoristit ću ovu priliku, ako mogu, da pozdravim cijelu školu osnovne škole Kraljice Elene i posebno moj 3. C razred. Koji sad rade kao matematiku. Tako je, koji sigurno rade sada matematiku. Hvala vama. A mi ćemo također naravno pozdraviti naše 3. C. Naravno, poštovani gledatelji, došli smo do kraja naše emisije Školski primjer, te naravno za onaj klasičan naš pozdrav i poziv da ostanete i dalje uz program televizije Dalmacija. Ostanite s nama i ugodan nastavak večera vam želim. Lijep pozdrav.